Evo nas. Dobra večer svima i dobrodošli u ovaj naš 17. po redu satsang. Upravo sam lijepo popila čaj od ruže i u toj nekoj vibraciji ruže želim s vama biti ovdje i podijeliti neka svoja iskustva, znanja, učenja i potaknuti vas na vaše neke osobne transformacije. Hvala vam na svim pitanjima, hvala vam na pažnji, na vremenu što ste izdvojili, što ste sada i ovdje, što ovo gledate, slušate, možda na snimci, možda tu uživo. Osjećam vas, osjećam cijelu našu zajednicu i drago mi je biti dio ove mandale i ovog micelijuma. Ja često govorim u množini. Zašto? Zato što zapravo mogli ste sami vidjeti koliko svatko od nas svojim sudjelovanjem, bilo malo aktivnijim, malo pasivnijim, čini tu mandalu, taj micelijum i na neki način doprinosi. I meni teško bude reći ja ili ovo je kao moja grupa ili nešto, jer zapravo nije. Toliko je sve isprepleteno, jednako vi doprinosite ovoj zajednici kao i ja, nema neke razlike. Tako da hvala vam što ova naša mandala, ovaj naš svjetlosni micelijum zajedno diše, zajedno raste, zajedno cvjeta i zajedno se budi. Neka su nam dobro došli i svi novi članovi. Malo smo, malo smo povećali broj članova i samim time ćemo i malo objasniti kako funkcioniramo. Odnosno, predstavit ćemo ovu našu malu zajednicu. Iskreno, meni nikad niko nije rekao, ja nikad nisam išla da bi mi neko rekao ono kao ti trebaš raditi to i to da bi uspio. Ja sam vam učila na način da sam promatrala kako drugi rade. Recimo, promatrala sam kako Seđo radi, bilo ko drugi i onda sam vidjela što mi se sviđa, što mi se ne sviđa i usvajala sam ta neka modus operandi te osobe ako mi se sviđa i vidjela što sa mnom rezonira. I zato vam i ovo pričam, jer ako neko na ovo gleda kao na neku bez veze priču kako funkcionira, naravno postoji Viber grupa i sve, onda će to biti bez veze priča. Ali ako pogledate malo dubinu i ako malo proučavate, izanalizirate, ne znam, Seđov pristup, moj pristup, bilo čiji drugi pristup, onda možete stvoriti neki svoj pristup za razvijanje neke svoje strasti. I to je moj najpouzdaniji način rada, način učenja, tako da promatram kako drugi ljudi rade. To se u neku ruku kaže i vrebanje, ono malo analiziranje i da pronađeš što je tu tvoje, kako tebi paše, koji je tvoj način komunikacije sa drugim ljudima, što je ono što je tvoje, što s tobom rezonira. Za početak, moje ime je Ivona Zec-Paljetak i pokrenula sam tu Viber zajednicu Sve jedno je. I kao što sam rekla, sve jedno je i svi mi smo dio toga i zato ja često govorim u množini, a zapravo sam ja iza toga i najčešće ja držim predavanja i sve, koji imamo procese, ali nije to uvijek, zato što nekad ste i vi držali ceremonije. Ovo što sad radim je trenutno moja strast. Prije svoju strast nisam živjela. Moja strast je upravo ovo da pričam o svemu i svačemu i da dijelim ono što sam ja proživjela kroz svoju osobnu transformaciju. Ja sam vam bila potpuno drugačija osoba prije 15 godina i ne biste me prepoznali. Apsolutno nepojmljivo je kako sam bila drugačija. I u svemu tome dobila sam tu želju da pokažem da svako to može. Ako sam mogla ja, može svatko. I nije teško kad uzmeš korak po korak. Kad pogledaš onako širu sliku, ajme,
ko će u sve tu ulazi, koliko tu puno ima posla, ne bi nikad ni ušao u to. No, međutim, kad ideš korak po korak, onda slaviš te male uspjehe i onda nekako prođu godine i godine i godine i ti se okreneš iza sebe i vidiš, wow, što sam napravio, koliko sam se promijenio, koliko više doprinosim svijetu, koliko sam ja ispunjeniji i sretniji. A, Meni su se prije 10-15 godina, ja više ne pamtim, dogodile neke životne okolnosti koje su me onako dobro ošamarile. Prije sam živjela, ja to volim reći, pod ružičastim naočalama. Imala sam neku viziju kako život treba izgledati, ono standardno završiti školu, završiti fakultet, zaposliti se, udati se, imati djecu. I to je bio taj neki put koji sam ja tada mislila, ako ga slijediš, sigurno ćeš biti sretan. Mislila sam da je to ta neka formula i kad ja to budem slijedila, sigurno ću biti sretna. No, međutim, tu se dogodilo neki sinkroniciteti vanjski gdje sam ja vidjela osobe koje su slijedile tu formulu i nisu bile sretne. I to je mene potaklo da se zapitam ono ključno pitanje, tko sam ja, što ja želim, ako nema toga zacrtanog puta, koji je drugi put. I tu se otvorilo milijun pitanja, milijun novih tema za razmatranje. U svemu tome sam čitala jako puno knjiga, tako je sve to nekako i krenulo. Onda sam upisala razne tečajeve, pa išla sam prvo u jednu školu. Najznačajnija jednu školu kao za osobni rast i razvoj, ali najznačajnija je upravo ovo školovanje u kojem sam trenutno i sada na zadnjoj godini, to je Strast koju vode Sanja i Ines. I definitivno to je bila prekretnica u mom životu, gdje sam kroz to je školovanje koje traje 5, 6, 7 godina, više ne znam ni ja, gdje sam kroz taj dubinski ušla u cijeli taj proces i onako kad ta škola Strast je sa mnom rezonirala. Zašto? Zato što prije sam upisivala dosta tečajeva, upisivala dosta onako radionica i svega i nekako mi sve, falilo mi je kontinuirani rad, falilo mi je da ja vidim, aha, idem dobro, nastavim dalje. Stalno sam ovo, a nigdje nisam bila. I kad sam vidjela za Strast, kad sam krenula u školu Strast, ja znala to je moje. Ovo stvarno sa mnom rezonira, ovo ide baš onim pravcem i ono kako ja želim, a to je dubinske uranjanje u sebe, skidanje sveg onoga što ja nisam, svih onih zacrtanih puteva kojim bi trebala ići da bi došla do svoje istine, da bi došla sada do ovog ovdje dijela, da sam ja potpunosti druga osoba i evo tu s vama pričam i samo dijelim ono što ja jesam. Znači, nema napora, uvijek mi je definicija posla bila to je nešto naporno što trebam raditi da bi imala novaca, da bi si mogla priuštiti neke ostale stvari. Znači, to je ono nešto što moraš da bi mogao živjeti, jer bez novca ne možeš živjeti. Na kraju, XY godina što sam osvijestila tu svoju definiciju i gdje došlo je do toga da posao, rad je da ti budeš ono što ti jesi i od toga zarađuješ, od toga primaš neku razmjenu energije. Puno mi je u svem tom mom putu služilo i direktno učenje od Sanje i Ines. To je zapravo jedan i najveći dar koji sam dobila kroz Strast, iz tog razloga što sam od samog početka Strasti bila i asistent. I kroz Boginje Ama, a kasnije na Strasti asistent u tom školovanju i to mi je dalo tu priliku učenja direktno od naših učiteljica. To je ono što vam ja govorim, učenje u kontekstu promatranja.
baš ono što ja volim, promatrati kako neko radi i vidjeti što se skriva iza toga i hvatati taj modus operandi i vidjeti, uspoređivati i onda vidjeti što je ono što meni odgovara. U sve to se to tako nekako kraća navede, su se dogodilo i da sam imala, to je u jednu ruku sasvim spontano i krenulo, završila kod Ines za šamanske tretmane isceljenja, znači čišćenje energetske jezgre, čišćenja čakri, čišćenja razne tame iz energetskog tijela. Malo pomalo škola Strast još traje, a ja sam ja bih rekla klasični, ono školski primjer Serđove škole, onega što Serđo uči, a to je kreni poduzma akciju u svome u smjeru koje voliš, kojeg želiš, i izgradi taj neki novi svoj svijet, napravi taj neki most i onda pusti stari svijet. Tako da prije možda 3-4 godine sam shvatila da ja svako jutro meditiram sama u tišini i to ja radim zadnjih 15 godina. To je jedina praksa koju nikad nisam izbacila, od početka je radim. I tako su i krenule meditacije u tišini u 6 sati. Ja sam prije radila od 7 sati, odnosno 7:30. I ja kako sam svako jutro u 6 sati, oko 6 sati bi inače meditirala, onda sam shvatila pa zašto ja to ne bi radila s drugim ljudima. I tako je to krenulo. Nešto što sam inače radila, samo sam upalila Zoom i krenula raditi s drugim ljudima. I tako već 3-4 godine svaki dan, naravno ima nekad iznimke kad nešto ne mogu, negdje sam na putu, to obavijestim, ali i ta meditacija u tišini je i mijenjala i svoj oblik, sad je došla do meditacije tišine srca. Znači sve su to neke mali razvoji u tim nekim sljeđenju svoje strasti. Malo nakon toga što sam krenula s tim meditacijama, s obzirom da sam se povezala sa biljkom učiteljicom kakaom i radila sam doma svoje neke ceremonije kakao. Ja bi pila taj kakao, pa bi pustila glazbu, pa bi onako radila neke procese sama sa sobom i naravno odmah je došla ideja, pa ok, vidi koliko često ja to radim sama sa sobom, zašto ja to ne bi s nekim podijelila? I onda sam isto koji za meditaciju u tišini, samo ajde idem objaviti, staviti Zoom link i idem zajedno s drugim ljudima to isto raditi. To znači dijeliti svoju strast, to je ono što ja volim raditi i onda zašto ne bi pozvala da još neko sa mnom radi ono što ja volim raditi. Tako da ja više ne pamtim, 2-3 godine, svaki mladi puni mjesec mi imamo ceremonije. Na početku su to bile kakao ceremonije, kasnije smo uveli i da se može piti bilo koji čaj, pa neko pije čaj od ruže, neko pije čaj od kamilice, nije uopće važno. Važno je da mi recimo to otprilike 2 puta mjesečno se nađemo kad je mladi i puni mjesec, zajedno pijemo ili čaj ili kakao i onda idemo u onu jako bitnu stvar, a to je slobodan ples, slobodan pokret. U cijelom ovom svijetu koji je pun pravila, pun smjernica, pun nekog schedulinga kako u danu, rasporeda u danu, izuzetno je bitno dati tijelu ono što mu je prirodno, a to je taj slobodan pokret, da se tijelo kreće kako ono želi, bez nekog pravila. I to su ta dva naša, ajmo reći, projekta koji traju 3-4 godine i koja ja za njih volim reći da su moji neki temelji, daju mi neku sigurnost. S vremenom, kako sam sve više i više se družila sa biljkama raznoraznim, shvatila sam da ja volim biti s biljkama neko određeno vrijeme. Znači, pila sam čaj i od plavog lotusa i od ruže i od kamilice po nekih 20 dana, pa sam otkrila da je 40 dana idealno da bi ti uspio sa jednom biljkom ući duboko u proces, napraviti neke transformacije u sebi i primiti darove te biljke.
također sasvim prirodno, s obzirom sam ja to prolazila i ja sam uživala u tom procesu, sasvim prirodno je došlo da tako nešto podijelim s drugim ljudima. I onda sam tako organizirala, ne znam, 40 dana s plavim lotusom, 40 dana s ružom, što smo upravo sada završili. Onda u 9. mjesecu krećemo 21 dan ošove meditacije smijeha. To su nam neki, ajmo reći ovako, povremeni projekti koji traju od 20 do 40 dana i za te projekte imamo posebno WhatsApp grupe gdje sudjeluju samo ti ljudi koji se prijave na te radionice. A, ovo su grupna naša druženja i tu smo već svi shvatili koliko našom prisutnošću, bilo to učestalom, povremenom, stalnom, svatko od nas na svoj način doprinosi i svatko je uvijek dobro došao. Imajte hrabrosti pridružiti se jer izuzetno smo lijepa mala zajednica podržavajuća i puno je meni draže imati ovako manju zajednicu nego imati neku veliku zajednicu gdje dosta ljudi je tu, a nije tu. Odnosno, lajkalo je ili je u grupi, a na nikoji način ne doprinosi grupi, odnosno kao da nije u toj grupi. I eto, mislim da je budućnost svijeta u ovako nekim manjim zajednicama, manjim mandalama, manjim micelijuma koji se spajaju, jer svi se naše neke grupe u kojima se nalazimo isprepliču i tako te mandale se povezuju i tvore jednu veliku mandalu novog doba. To su naše, ajmo reći, grupna druženja. Ono što radim jedan na jedan, odnosno to su individualni šamanski tretmani koje sam već spominjala, koje sam naučila, odnosno Ines mi je prenijela te darove, to znanje, to učenje i onako teško reći to je moja najveća strast, ali definitivno tu osjećam da najviše je operativno i kao da tu najviše doprinosim. U jednu ruku bi mogla reći da mi je to i najdrži dio mog života, življenja, moje strasti, moje istine, kako god ćemo to nazvati. Onako, tu se kako se rezultati vide relativno brzo i onda je, zato ja to volim operativnije, volim to tako reći, relativno brzo se sve integrira i onako opipljivije je. I onda mi je lijepo to vidjeti i na takav način surađivati jedan na jedan sa svima vama. I jedan dio koji ne smijem zaboraviti, prirodno mi je i volim taj proces iscjeljenja također volim i snove i ta prilika da sam sudjelovala, a kasnije prenosila proces sanjaonica mi je izuzetna čast jer sanjaonice baš povezuju to dvoje snove koji prikazuju naše nesvjesno, naše podsvjesno i taj jedan proces isceljenja tih snova, dobivanja drugačije perspektive tih snova. I tu sam povedala te dvije moje strasti u toj jednoj radionici koja se održava iskreno rečeno povremeno. Nemamo pravila kad se održavaju sanjonice, nego kad se otvori prostor i vrijeme i kad ja osjetim sad je trenutak za sanjonicu i objavim da idemo u sanjonicu. Što se tiče oglašavanja i gdje možemo biti viđeni, to je YouTube i Viber grupa. Na YouTubeu imaju sve snimke meditacija, snimke energetskih putovanja sa ceremonija mladog i punog mjeseca. Imaju najave nekih budućih projekata kao što je još meditacija smijeha. Znači sve to imate na mom YouTube kanalu, ali imamo i Viber grupu, sve jedno je i ta Viber grupa je kao jedna oglasna ploča. I jedino ja kao admin mogu objavljivati, tako da ja stavljam samo informacije, u dosmislu je oglasna ploča, tako ja to i zamišljam, a vi možete dole u tim na toj objavi napisati komentar. Tako da nema puno nekih poruka da je, kako rekla, stalno neko tipka i da je puno svega, već samo neke bitne stvari.
I naravno, što sam već spomenula, te WhatsApp grupe koje se otvaraju zavisno o nekom novom procesu, gdje se dijele iskustva tog novog procesa koji krenemo, recimo sad ćemo imati točnu meditaciju smijeha, imat ćemo svoju WhatsApp grupu i tamo ćemo dijeliti te snimke koje nisu za javnost, kao i iskustva i sve ostalo procese koje se prolaze. To vam je neki meni preferirani način rada. Imati taj Viber kao oglasnu ploču. Ja vam to zamišljam kao jednu zgradu, kako bi to nazvala, jednu zgradu u kojoj imaš hodnik neki i tamo je oglasna ploča i to je Viber, a onda Zoom imam kao sobe. Ima jedna soba gdje su meditacije i tamo, to je najveća recimo sala, i tamo se održavaju i ceremonije mladog punog mjeseca i to mi je Zoom link za te stvari. I to je Zoom link i za satsange. A onda imaju jedne malo onako manja soba koja je malo zatvorenija. To je Zoom link, odnosno ta soba na Zoomu za individualne tretmane. Onda za recimo sad ceremonije sa ružom što smo imali smo posebno jedan kreiran Zoom link i to je meni bila kao treća soba. Ona ima energiju ruže. Tako da u neku ruku sam ja u svojom nekom nesvjesno u svojoj glavi, u svojoj mašti, u svojoj viziji izgradila jedan centar, holistički centar, kako ga hoćemo to nazvati, koji uz pomoć Zuma i oglasne ploče i zamišljam kao ono, idemo vidjeti sad u hodnik što se danas nalazi i onda danas bi voljela poći na ovo ili na ovo i tako vi odlučujete gdje ćete doći. To je zapravo na jednoj energetskoj razini izgrađen jedan centar, holistički centar ili kako ćemo ga god nazvati, jedan centar transformacije. A, mislim da je to to. Ono što sam htjela reći, da ništa nije slučajno. U svemu ovemu što sam ja ispričala, zanimljivo je jer svi mi, i ja sam na početku imala taj problem oglašavanja, jer me bio strah tega marketinga. Svatko nađe neki svoj kanal, neko voli Instagram i to je super. Meni Instagram nekako ne paše. Ja volim ova dva načina oglašavanja. No što sam htjela reći, da svatko se uvijek nađe u pravom trenutku na pravom mjestu i ništa nije slučajno. Znači nije slučajno da je nekome baš YouTube predložio neki moj video i da je ta osoba pogledala taj video i uključila su Viber zajednicu. Ništa od toga nije slučajno. Ono što ja mogu napraviti iz svog fizičkog 3D postojanja je najmanje što mogu napraviti je oglasiti se. To je ono staviti na oglasnu ploču, na Viber, na YouTube, što se danas događa i pustiti da na jednoj višoj razini naše duše, dođu točno osobe kojima je potrebno. I tako sam ja dobila lakoću u marketingu, zato što nije to marketing, idem ja sad nešto prodat i sad ću ja nosi letke i gurat vam letke, vidi, moraš doći, nego imaš oglasnu ploču, znaš kad se što događa, što te pozove, ja sam napravila najbolje što mogu, potrebno je u fizičkom 3D svijetu napraviti tu oglasnu ploču, kao što je Viber ili tako nešto, da budeš viđen, da ljudi vide da se nešto događa. A onda ko će doći, kako će doći, to iz mog nekog viđenja je opet iznad ovoga, na nekoj razini duše. Jer svaki put kad se neko novi uključi, ja shvatim da na jednoj razini duše ja tu osobu poznam od prije. I to baš osjetim kako mi je ta osoba nekako poznata. Kao ono, čak nastavim komunikaciju kao da je znam od prije. I to je ono, to mi je bila potvrda za ovaj moj način, ajmo reći, razmišljanja. Ono kad reču u istom trenutku si najbitnija osoba na svijetu i najmanje bitna osoba na svijetu. Najbitnija sam osoba da ja stavim to da se nešto događa, da ima ta oglasna ploča. A tko će doći sam najmanje bitna osoba na svijetu jer se to događa na razini
duša. Moja duša, moj spirit, moja svijest se na neki način dotakne sa nečijom drugom sviješću i međusobno se na nekoj razini duše, na nekoj višoj razini, razini višeg ja, osjetimo i povežemo. I to je tako gledajući, znaš da si uvijek na prvom mjestu u pravo vrijeme i da ništa nije slučajno. Od svih ljudi na svijetu, baš ste vi sada ovdje i baš sam ja sada ovdje i baš smo se rodili na ovom mjestu. Kolika je to vjerojatnost, koliko je to čudnovato i koliko onda čudnovato da tvorimo ovu zajednicu i koliko je čudnovato da si baš ti u toj zajednici s nekim razlogom da bi na neki način doprinosio. Samim svojim bivanjem u toj zajednici ti doprinosiš, jer samim bivanjem ti dišeš u toj mandali, toj zajednici i dijeliš tu energiju s tom zajednicom i ti doprinosiš. Svatko je izuzetno bitan i kada šuti i kada je aktivan. Izuzetno smo bitni. I hvala vam na tome, hvala vam na svemu ovemu što tvorimo i s razlogom treba govoriti mi, jer ovo mi radimo. To što ja sad ovdje govorim, može i bilo ko drugi od vas govoriti u kontekstu sutra ćeš ti govoriti, danas ja govorim. Nije važno tko analizira nešto, nego je važno je to, ajmo reći, povjerenje i stvaranje te zajednice, stvaranje te mandale, davanje smisla svakom osobi koja je u toj mandali, da se svatko osjeti da doprinosi. I to nije lažno, svatko stvarno doprinosi. Mi sami svojim bivanjem doprinosimo, samo mi to nismo svjesni. Isto tako kad ti si negdje nekoj grupi, a onako se reda radi ušao u tu grupu, ti isto trošiš energiju. Ako ti ne želiš biti u toj grupi, izađi s te grupe, vrati sebi tu energiju, budi u grupi u kojoj želiš biti. Automatski će ti energija, ako znaš da ne želiš biti u nekoj grupi, dio tvoje energije će otpada tamo zbog tih otpora. Budi u svakoj grupi u kojoj se osjećaš ugodno i znaj, ovdje se osjećam ugodno, bila aktivna ili neaktivna, doprinosim i to je u redu. Ovoj zajednici želim doprinositi. I osjećam se da sam ja ovdje pozvana, da su upravo ovo duše koje su se otprije dogovorile da budemo i da se zajedno družimo u ovom 3D svijetu i nešto tvorimo, nešto novo tvorimo. Onda će se naša mandala kroz određene procese povezati s nekom drugom mandalom, onda ćemo se širiti i to je taj ples, igra života. Hvala vam što ste svi ovdje, dio ovega, i drago mi je svemu ovem svjedočiti. Sljedeća tema koja se otvorila, koja je ujedno i prvo vaše pitanje, a to je Oshova meditacija smijeha. Neću dugo o ovom pričati, zato što smo baš snimile Blaženka i ja video na tu temu, najavni video i on je na YouTube kanalu. 10.9. je početak ciklusa od 21 dan Oshove meditacije smijanja. Dosta smo rano objavile smo prije par dana, istog razloga što Blaženka i ja idemo sljedeći tjedan, jedno 10 dana na jedan retreat i bit ćemo malo ćemo biti manje dostupne, nećemo cijelo vrijeme biti online, tako da znate, ako imate nekih pitanja, možda vam odmah ne odgovorimo. Kad se prijavite, možda vas odmah ne stavimo u WhatsApp grupu. Do 1.9. smo nekako manje dostupne, ali tu smo i slobodno pitajte i pošaljite poruku, pa ako vam ne odgovorimo u tom danu ili sljedeći dan, odgovorit ćemo za 2-3 dana. Nakon 1.9. smo vam tu skroz dostupne kao i sada. Ono što je bilo pitanje, što je Oshova meditacija smijeha, odlučile smo da ovaj četvrtak, to je prekosutra, kada imamo našu ceremoniju mladog mjeseca u Djevici, iskoristimo tu priliku i zajedno napravimo Oshovu meditaciju smijeha. Mislimo da je to super prilika za sve nas da probate, za one koji nikad nisu probali tu meditaciju i da
vidite da li to rezonira s vama, da li je to poziv vaše duše, da li je to ono, hoće li vam kliknuti i to je to, na ovo želim ići, ovo želim raditi 21 dan. I zbog toga u četvrtak u 20 sati imamo tu besplatnu, znači, ceremoniju, svi ste pozvani da dođete i probate. Biti će snimka. Snimku neću stavljati javno na YouTube, već će biti unlisted, to znači moći će se ući samo preko linka. Link ću staviti u Viber grupu, tako da kogod je u Viber grupi, možda uspijem staviti link, evo vidjet ću, i na YouTube. Svakako preko tega linka će se moći ući na snimku, tako da ako slučajno niste u mogućnosti biti u četvrtak s nama, onda ćete imati snimku, iako uvijek je bolje nekako uživo, jer se aktivnije doprinosite toj zajednici koja u tom trenutku radi tu aktivnu meditaciju i stvarate aktivnije cijeli taj proces i energiju grupe koju ćemo biti. Ono vaše pitanje koje je bilo, da li je ova meditacija zahtjevna? Ova meditacija nije zahtjevna, niti približno. Da, pa ovo je jedna izuzetno ugodna meditacija. Najzahtjevniji je taj prvi dio gdje se smiješ, zato što te počnu boljeti čeljust, lice cijelo, počnete trbuh boljeti, počnu te mišići boljeti jer ih više koristiš nego inače. Prvi 20 minuta se samo smijemo. Drugi 20 minuta je izuzetno ugodno gdje u potpunosti ležimo, stapamo se s majkom zemljom, a zadnjih 20 minuta je slobodan ples, slavlje. I tu je opet ono najbitnije, slobodan ples, znači slobodan pokret, puštaš da tijelo pleše kroz tebe, da tijelo radi svoje pokrete. I tu ti sam reguliraš koliko će ti biti intenzivno, koliko će ti biti lagano. Tako da za sve je kondicijski spremne osobe, znači nije kao što je to Oshova dinamička meditacija, gdje je isto malo fizički zahtjevnija meditacija. Ovo je izuzetno ugodna meditacija. Ok, ako imate bilo još kakvih pitanja vezano za ovu meditaciju, slobodno pitajte, ako ne ovdje u komentarima, pronađite nas negdje. To bi bilo to. Vidimo se u četvrtak što se toga tiče. Sva ostala pitanja, najave imate na YouTube kanalu. Idemo mi sada započeti vaša pitanja. Hvala vam na njima, izuzetno su lijepa. Osjećam da sam u prokrastinaciji, da ne završavam započeto. Ne pokrećem se u akcijama i ne pružam sebi šansu da slijedim strast. I ne znam šta mi je strast. Odnosi, fokus, jasnoća, sve mi treba. Imam uvjerenje da ne zaslužujem dobro. Ne puštam kontrolu i strahove. Najviše mi je krivica i žal za odlukama u prošlosti. Mogla sam puno bolje. I tako sve u krug. Strah od greške. Nema opuštanja. Pa uvjerenje da sam zakasnila za sve. Hvala ovoj osobi koja je ovo poslala i što je ovo podijelila. Velika je hrabrost za početak podijeliti kako se osjećaš. U ovoj poruci se osjeća izuzetno velika gustoća. Ne znam, jeste vi, baš je jako gusta, jako je teška. Puno je toga rečeno, a zapravo je malo toga rečeno. Može se dogoditi u dijelovima našeg transformacije da imamo neke ovakve faze. Sad ja ovdje ne znam koliko ovoj osobi traje ova faza, da li traje sad zadnjih 10 dana ili traje zadnjih godinu dana. Ono što su ponavljajući ciklusi, nekome traju duže, nekome traju kraće, je to da mi u jednom trenutku upadnemo jako, jako duboko u našu špilju, hoćemo je nazvati tamu, u naše nesvjesno. I pred sami taj najdublji uranjanje se osjećam upravo ovako kako ova osoba opisala. Znajte da nakon toga ide uzdisanje, ono visoko uzdisanje, jer sami znate cijelu priču o glavici kupusa.
Ja vam to vidim ovako. Imamo glavicu kupusa i mi skidamo sve ono što mi nismo. I kad se krene glavica odmotavati i ulaziš sve dublje i dublje u neke svoje procese i onaj trenutak kad taj list samo što nije otpao, tad si najdublji u procesu i osjećaš se upravo ovako kako se osjećaš. Ništa ne bi u ogromnoj su ulozi žrtve. Ali to samo znači da ti fali jako malo da skroz taj jedan list luka ili kupusa otpadne i onda si opet ti nova glavica, ali si u potpunosti drugačija glavica. I onda opet ide proces sljedeći gdje opet kreneš uranjati u sebe, opet se skida vanjski jedan sloj, jedan list kupusa otpada i opet on kad dođe pred sami kraj da otpadne od te glavice, nema uvijek bude najteže skroz otpustiti nešto staro i onda kad je taj sami kraj je najteže. I u ovom kontekstu najteže upadam u najdublje neke procese, u najveću tamu, u najveću ulogu žrtve. I znaj da je to samo kraj dok ne otpadne taj list kupusa i onda ćeš opet biti nova, još ljepša glavica kupusa i ti procesi se stalno i stalno događaju. To su cijeloživotni procesi gdje mi stalno skidamo neke nove slojeve. Kad kreneš na neki svoj put, ti stalno skidaš slojeve neke iz prošlosti, da ćemo to nazvati traume, a onda kasnije kreneš skidati neke nedavne slojeve. Ja sam tek skontala nedavno da sam prijanjala uz nešto i da je to bio jedna ta moja list kupusa koji se skido. Napravila sam sama sebi svjesno neke traume u svom procesu transformacije jer sam se stavljala previše izvan zone ugode, što je izuzetno bilo mi bitno u tom trenutku, ali sam kasnije shvatila da sam zadržala u sebi tu to iskustvo i onda je taj recimo nedavni sloj kupusa koji je otpao i taj. Znači stalno nešto novo skidaš sa sebe i kad to prihvatimo kao jedan cjeloživotni proces, onda tu dolazi lakoća. Zašto? Zato što shvatiš da tome nema kraja. Mi stavimo preveliku važnost na taj jedan list kupusa koji ima otpasti i mislimo da je to cijeli naš svijet i kad to otpadne, onda će sve biti divno, krasno. Kad prođe ovaj proces tuge, ovaj proces ovega, sve će onda biti divno, krasno. Ne. Kad prihvatiš da stalno se to događa, onda daš malo manju važnost tom jednom listu kupusa, nego gledaš širu sliku, da stalno ima novih listova kupusa, listova kupusa i staviš fokus na širu sliku, na taj cikluse koji se neprestano događaju i postane ti manje važna ta jedan list kupusa kad pogledaš na kraju i nije toliko važan jer se čeka novi sljedeći list kupusa koji je spreman da otpadne. A, kao što sam već rekla, i u ovoj poruci se osjeti jako velika uloga žrtve, uloga nemoći. Ne mogu, zapeo sam. Sve ono što smo mi napravili u prošlosti su nas doveli do ovega ovdje. Sve što mi osjećamo je dio naše autentičnosti i one ugodne emocije, one neugodne emocije. Sav sram, krivnja, strah, sva sreća, zadovoljstvo, sve to tvore upravo tebe. I to sve si ti, sva tvoja iskustva iz prošlosti, to sve si ti. I to je ono tvoje autentično, to je ona tvoja istina, to je ono po čemu si ti lijep. Ne trebamo odbacivati loše emocije, ne trebamo odbacivati ja nisam sram. Ne, upravo ta količina srama koju nosiš u sebi je ta tvoja autentičnost. Ti si miks točno toga svega, tih svih emocija koje nosiš i točno to čini tebe upravo takvu autentičnu. Znači da makneš toliko srama ti bi bila skroz drugačija osoba. I to trebamo prihvatiti. Ne odbijati ono što nam se ne sviđa, a ja želim biti samo sretna, vesela, nasmijana, jer onda stvaraš to razdvajanje. Odbijam neugodno, a želim samo ugodno. Dok ima razdvajanja, postojaće neugodno i ugodno. Kad pogledaš širu sliku i kad pogledaš da su sve ciklusi i da pogledaš da, ajmo maknuti ugodno i neugodno, to su samo dvije emocije.
Sram je emocija koja vibrira jednom vibracijom, sreća je emocija koja vibrira drugom vibracijom. I to su samo emocije. Kad ti makneš dobro i loše, onda se izgubi ta bijeg od loših emocija i držanje za dobre emocije. I onda samo pustiš da sve te emocije teku kroz tebe i prihvatiš ih kao dio tebe. I tu se izgubi težina i tu dobiješ lakoću i tu zapravo ti se smanji taj sram, ne osjećaš ga više toliko zato što ne stavljaš fokus na njega. Ono što meni osobno kad dođem do ovakvih situacija pomogne zahvalnost. Znači pisanje zahvalnosti. Daću jedan primjer što mi u zadnje vrijeme jako služi. Pisanje zahvalnosti na način da pišem 10 zahvalnosti. Hvala ti Ivona na tome što si danas, ne znam, odradila trening iako ti se nije dalo. Hvala ti Ivona na tome što si danas napravila smuti i jako uživala u njemu. Znači, pišem 10 zahvalnosti, hvala ti Ivona. I onda pišem 10 zahvalnosti, hvala ti Kracio, Bože, dušo, kako god, univerzumu, kako god hoćemo to nazvati, što me usmjeravaš kroz život, što mi šalješ zanimljive sinkronicitete, što mi budiš intuiciju, hvala ti što te mogu osjetiti i napraviti točno što je potrebno. I te dvije perspektive davanja zahvalnosti meni su napravile revoluciju. Zašto? Jer zapravo to pisanje zahvalnosti mi je pomoglo da malo više osvijestim što sam fizičko ja, a što je moja duša, kreacija, Bog, univerzum, više ja, kako god neko rezonira s tim riječima. Jer kad ja govorim hvala ti Ivona na tom nečem fizičkom što sam napravila, imam osjećaj kao da se moja duša zahvaljuje mom fizičkom tijelu. A onda kad govorim iz perspektive fizičkog tijela, hvala ti dušo moja što si me danas čuvala kroz današnji dan i što si mi danas, ne znam, poslala neke lijepe sinkronicitete i vodila me, usmjeravala me kroz dan, onda se moje fizičko tijelo, ja kao Ivona, zahvaljuje svojoj duši i tu je meni jako pomoglo da stvorim odnos između fizičkog i komunikacije s dušom. Jako mi je puno pomoglo višim ja, nebitno. Jako mi je puno pomoglo da uspostavim zajednički jezik između mog fizičkog i mog višeg ja. Zahvalnost otvara sva vrata. I nekad si se ono stvarno ne da, ali staviš, napišeš 10 zahvalnosti, iz jedne perspektive 10 zahvalnosti, iz druge perspektive i to je to. Nekad ćeš toliko uživati u tome, da zahvalnost ti pomogne da prije otpadne taj list kupusa i da kreneš u novi proces. Osim zahvalnosti i ovo što sam rekla uopće ne traje dugo, traje izuzetno kratko, niti 10 minuta. Ovdje si ti rekla, imam uvjerenje da ne zaslužujem dobro, da sam zakasnila na sve. Tako je jednostavno napisati nove afirmacije koje te služe. Znači ovo su rečenice koje te ne služe. Samo obrni, napiši neki dogovor sa samim sobom. Više neću govoriti ove rečenice, nego kad mi dođe na pamet ta rečenica, izgovorit ću, napiši neke svoje 2, 3 afirmacije i njih ponavljaj 5, 6 puta u danu. Ima ih svugdje, samo ih ponavljaj. Poanta je da ne mogu reći reprogramiraš, retreniraš, naučiš na novo svoj da govori drugačiju priču. Umjesto toga ja ne zaslužujem i zakasla sam na sve, da tvoj se nauči ponavljati rečenicu ja zaslužujem obilje svega, ne znam, ja sam u pravom trenutku na pravom mjestu. Znači, nađi afirmacije koje ti donosu mir, koje ti donosu zadovoljstvo, opuštanje i ponavljaj barem 5, 6 puta u danu. Da, i to isto traje minuta u danu. Rekla si da ne puštam kontrolu i strahove, ne mogu se opustiti.
Svatko za nas u datom trenutku ima neke načine opuštanja, milijun je načina opuštanja. Ono što uvijek možeš je pustiti neku glazbu, ne znam, gong, ili neke frekvencije visoke frekvencije, recimo ruže. Znači, milijun je tih stvari na YouTubeu i samo pustiš u pozadini da ti ide ta glazba prije spavanja, kad god se osjećaš da se ne možeš opustiti. Znači, imaš milijun načina za opuštanje. Ja sam koristila, kad je to bilo hladno, mene je opuštala topla kupka jer bi me baš onako dubinski opustila. Svaki neki trenutak zahtjeva neki drugi način opuštanja. Jedno sam vrijeme, ono, kako sam znala, jučer mi je kupka pomogla i onda sam htjela i 10 dana se opustiti s kupkom, imala sam očekivanja i naravno da se onda nisam opustila. Nije mi ta kupka napravila što mi je dan prije napravila, jer sam je išla raditi s namjerom da me opusti, odnosno sa očekivanjem da me opusti. I onda sam taj dan trebala naći neki drugi oblik opuštanja. I onda sve još malo maštu na volju, kako se samo mogu opustiti. Nekad je to ono, leći na krevet, pogledati neku seriju i to je u redu. Ako samo ležimo i ne radimo ništa, ništa se neće promijeniti. Znači, potrebno je da uložimo neku svoju energiju da u ono što želimo živjeti. A onda kasnije, kad stvorimo svijet koji želimo živjeti, onda tu energiju stalno nekako ulažeš u balans, da još više uljepšaš taj svijet, da uljepšaš drugim ljudima taj svijet, da nekako još više doprinosiš svjesno planeti Zemlji. I sada ti doprinosiš, ali kasnije kad izgradiš svoj svijet, onda druge možeš uvesti u taj svijet da i oni osjete kako je lijepo u tom svijetu. I daješ im priliku za neku transformaciju, neko isceljenje, nešto što si ti prošao i nešto što si ti otključio u tom svijetu, u tom polju, daješ priliku da se drugoj osobi otključa. Mali koraci vode do velike transformacije i zadaj si te neke male korake u danu gdje ćeš malo izdvojiti energije da bi kroz duže vrijeme se tvoj život transformirao. I tako sve vodi. Tako se transformira život. Ništa se ne događa preko noći. Ako, ne znam, 30 godina u dubini sebe misliš da ništa ne zaslužuješ, ne može se u 2 godine povjerovati da nešto zaslužujem. Treba isto godina da ti naučiš svoj novoj afirmaciji. Samo uporno, nježno prema sebi stavi si neke to-do listu pod navodne znakove što ćeš sve uvesti i kreni s tim malim promjenama u danu. I te male promjene će te inspirirati za sljedeći i sljedeći korak. Ako bilo što treba, tu smo. Pridruži se svim našim zajednicama, u Viber grupi ili programima, jer puno služi kad čuješ što druge osobe prolaze i na koji način su te druge osobe neke izazove riješile. Jer u tebi su u tom trenutku nešto otključa. Recimo, pridruži se ovoj meditaciji smijanja, pa to ti je savršena prilika da 21 dan nešto napraviš za sebe i smijat ćeš se. Kroz taj smijeh mi učimo sve transformirati u smijeh. Jer u prvi 20 minuta smijanja što će se događati? Dolazit će ti, prvo ćeš se krenuti smijati, ali onda će ti kao i u svakoj meditaciji dolazi misli. I onda je poanta nastaviti se smija. I onda se kreneš smija svojim mislima. Onda će ti dolaziti emocije i krenut će te, ne znam, sram. I kako je tebi zadatak smija se, odjednom se kreneš smija sramu, kreneš se smija tuzi, na silu u tim sigurnim uvjetima učiš sebe da se kreneš prvo dobro nasmijat svemu. Jer nijedan izazov ne možemo riješiti iz vibracije tog izazova. Recimo, ako ti je neki izazov proizveo sram, ako ti ostaneš u sramu, ne možeš riješiti taj izazov, moraš se izdići iznad toga srama. A uz pomoć smijeha mi se stanemo smijati tom sramu i u dosmislu kao da kreneš ga gledati iz druge perspektive i onda dobiješ ideju kako
riješiti to nešto, dobiješ neku inspiraciju za nekom akcijom. Ne trebamo ništa riješiti ni popravlja, nego je bolje to reći, dobiješ inspiraciju kako napraviti neku sljedeću akciju koja će te razveseliti, donijeti veselje u tvoj život. Tako da budi dobro došla sa svim svojim emocijama i sa svim svojim stanjima u kojima se trenutno nalaziš. Idemo sljedeće pitanje. Imam jednu situaciju koja je, vjerujem, mnogima korisna. Prije 15 dana ujutro dok sam hodala na posao, vidjela sam jednu stariju ženu kako je pala. Odmah sam otišla joj pomoći. Pritom je od svih prolaznika došla još jedna žena. Žena koja je pala preko jedne cijevi koja je izlazila iz šatora, odnosno suncobrana bi ja rekla, na podu odmah uz kafić. Pitali smo je kako je, pomogli da se digne, bila je zbunjena, ali brzo je došla sebi. Mogla je hodati i djelovala je dobro. Prije 2 dana je njezina pokćer objavila u jednoj grupi događaj, pritom je rekla da je njezina maćeha slomila ruku i nogu i moli da se jave 2 žene koje su pomogle. Ja sam jedna od njih. Kao očevici događaja. E sad, imam dilemu jer žena je hodala iza toga i ne znam trebam li se javiti jer u pitanju samo svjedok za odštetu i time ući u neke situacije koje ne bih voljela ili bi doista bilo ispravno da joj se javi porukom. O, kako je zanimljivo je kreacija donijela sinkronicitet u tvoj život. Ova priča me uvijek asocira na jednu priču koju sam čula u srednjoj još dok sam imali sat psihologije i sve, ali kasnije kad sam krenula čita knjige o psihologiji jer mi je to bilo zanimljivo, i ta mi je priča bilo wow i uvijek kad su takve neke situacije ja promatram što se događa. To je priča koja govori o efektu promatrača gdje dolazi do difuzije odgovornosti. Znači, što je više svjedoka u nekom događaju, to se svaki pojedinac osjeća manje osobno odgovornim, pa je manja vjerojatnost da će on ili ona reagirati. Što znači, ako ti se nešto dogodi u masi ljudi, manja je vjerojatnost da će ti neko pomoći ili barem brzina te pomoći nego kad se nešto dogodi ispred 2-3 ljudi. I to je meni bilo wow efekt jer sam se ja našla milijun puta u situaciji gdje je masa ljudi i mislim hoću li krenuti, neću li krenuti i nisam krenula. I isto tako sam našla u situaciji gdje sam bila sama i onda sam odmah krenula, nisam uopće razmišljala da neću to napraviti. I naravno, ovaj efekt promatrača gdje se osjećaš manje odgovornim, što je više ljudi, ovisi i o veličini opasnosti, odnosno kad je nešto izuzetno opasno, to ljudi jako brzo, lako procijene, ovo je stvarno opasno, neka velika nesreća i onda stvarno reagiraš odmah. No kod onih situacija koje su lila, gdje ne možeš procijeniti je li stvarno neko pao, je li mu treba pomoć ili ne treba, tu se dolazi do ovega da ti osobno uzmeš da osjećaš se manje odgovornim da poduzmeš neku akciju. I zanimljivo je po tim istraživanjima zašto se to događa. Jedan je od toga strah da ćeš pogriješiti ispred drugih. Znači, ljudi ne odu nekome pomoć jer je masa ljudi imaju strah da će pogriješiti ispred drugih i svi će gledati dok to nešto radiš i ti ćeš ponavljati ako je krivo to raditi. A ono što je kod mene bilo, većina ljudi zaključuje, ne reagira zato što zaključuje da nije hitno. Jer da je hitno, neko bi drugi procijenio i reagirao. Sve sam se ja našla milijun puta u situaciji, sam promislila pa dobro, da je ovo nešto ozbiljno, neko bi reagirao. I onda se shvatila pa većina ljudi tako razmišlja. Tako da ti si ono što u psihologiji uče, kad se nalaziš u nekoj masi ljudi, a nekome treba pomoć,
trebaš točno direktno reći, ne znam, ti osoba u crvenoj majici zazovi policiju. Ono, baš trebaš precizirati osobu što da napravi, tako da se to stvarno dogodi. E sad, ti si se našla u situaciji, ne znam koliko vas je tu bilo, ovo je jedna bila malo digresija što je meni zanimljivo promatrati tu psihologiju čovjeka. Ti si se našla u situaciji kojoj jesi s razlogom, pa si ti koja je vjerojatnost da se baš ti potrebiš i ta druga osoba, dok jedna osoba pada. Isto tako, i da svjedočiš tome trenutku, isto tako, pazi to, i onda nakon toga vidiš na Facebooku da se traži ta osoba. Pa to je baš onako, nije toliko često, nije toliko, ono, baš su sinkroniciteti specifični za tebe i s nekim razlogom su tu. Ti si ovdje dosta izanalizirala situaciju, ima dosta nekih pretpostavki, da li počerka traži odštetu, da li je baka slomila nešto ili nije, tebi je normalno hodala, ali ko zna, možda je kasnije krenulo bolje pa su bili u bolnici pa je slomila. Ono, dosta si ti tu napravila pretpostavki i ono krenula analizira što bi bilo da bi bilo i to je skroz prirodno, to bi svaki čovjek prošao neke opcije što su tu i ono, to je sasvim prirodno, ništa loše. Ono što ti ovdje možeš jedino vratiti pažnju na sebe i na činjenice. Znači, ti ne možeš utjecati na druge, na namjeru te pokćerke, ne možeš utjecati da li ona želi izvući novce ili ne želi. To je neka njezina namjera, je li dobra ili loša, ti na to ne možeš utjecati. Ono što je trebaš staviti fokus na sebe. Zašto sam ja ovo privukla u život? Zašto se ovo meni dogodilo? Nevjerojatni su sinkroniciteti i zašto se ja, čega se ja tu bojim? Kako si rekla, zašto misliš da ćeš kao svjedok ući u neke situacije koje ne bih voljela? Koje su situacije koje ne bi voljela, zašto se tih situacija bojiš, da li se bojiš da će te neko natjerati da moraš reći neku laž da bi neko dobio neku odštetu, ono najdraže, bojiš li se policije, pa to je svima nama, aj u djetinstvu, taj strah od policije, prepadali su nam policijom, doći će policija pa će to odvesti u zatvor ili šta već. Možda jesi li do sad imala neka neugodna iskustva sa tako nekim svjedočenjem, ovisi kakva ti je prošlost, a možda nikad nisi bila na nečemu takome. Ako nikad nisi bila na nečemu takome, a imaš strah od toga, možda ti je baš ovo došlo da bi ti pošla svjedočiti i da bi se taj strah razlio. Ovako ti živiš sa tim strahom da se ne bi nekad ovako nešto dogodilo pa da ti moraš ići davati neki iskaz na policiju. Ako ti to proživiš, ti ćeš biti u potpunosti nova osoba, oslobođena tega straha. Ako taj strah nosiš u sebi i tebi se ova situacija dogodila da bi ti vidjela da određene strahove nosiš u sebi, ti ćeš najbolje znati koji su to strahovi, da mi sad ne ulazimo u njih. Dogodilo ti se to da ti vidiš da li ja želim i dalje, sada sam svjesna tih strahova, da li želim i dalje svjesno imati te strahove ili ću ja proći kroz to pa ću pustiti kad proživim jedno to iskustvo i shvatim da se ništa strašno tu nije dogodilo, onda ću biti u potpunosti nova osoba s jednim potpunosti novim iskustvom. I zapravo ti si na dobitku, bez obzira koja je namjera te pokćerke ili te bake, nebitno. Ti si na dobitku kad ti izvučeš ono što ti tu trebaš dobiti, nauči, kroz koje strahove proći, što trebaš otpustiti. Ne mogu ti ni ja reći što da uradiš, niti iko drugi ti može reći što trebaš odlučiti. Moja neka vodilja je, ako sam nečega svjesna, ne mogu glumiti da to ne znam. Jer što je naša svijest veća, kažu da je naša odgovornost veća. Zašto? Jer je teško zatvoriti oči, okrenuti leđa ispred nečega čega si svjestan. Vrlo je lagano je ako nečega nisi svjestan, nešto ne napraviti.
jer ne znaš da si trebao napravi, ne znaš što si, jednostavno ne znaš. Ali ako si ti nečega svjestan, jako je teško krenuti tu leđa i reći ne, ne, ja to nisam vidio, amo se glumiti da to nismo vidjeli. A, dobiti ćeš kad makneš tu težinu svojih strahova, zbog čega to ta žena radi, koja su njezine namjere i svega, ovo ispadne jedna jako jednostavni zadatak. E, Ti si svjedočila nekom događaju i neko te je pitao da rećeš što se tada i tada dogodilo. Znači, kad makneš sve te emocije, svoje strahove, te procjene što ta osoba želi, ne želi, namjere, tuđe i sve, ovo je izuzetno jednostavno. Vidjela si događaj, svjedočila si događaju i neko te pita da rećeš što si vidjela. Isto tako, ako se odlučiš poći dati iskaz, na tome se zadrži, na činjenicama. Ne trebaš preuzeti veću odgovornost od toga. U kontekstu ne trebaš pretpostavljati što se događalo, što bi se moglo dogoditi, nego samo dođeš i izneseš svoje činjenice koje si vidio. To često budu one suhoparne rečenice i nama se često teško zadrža na tim rečenicama jer osjećamo kao da trebamo nešto malo više dati. To su one rečenice, taj i taj dan, u to i to vrijeme, ja sam hodala, ispred mene je hodala jedna baka, vidjela sam točno trenutak kako je baka pala lijevom nogom preko tega. Ako nisi vidjela taj trenutak, nemoj pretpostavljati što se dogodilo. Rećeš nisam vidjela trenutak kad je baka pala, vidjela sam trenutak gdje je baka bila na podu. Iako će ti reći normalno da je pala preko toga, nisi to vidio. To si ti prepostavila. Samo iznesi činjenice koje si vidio. Kao neki reporter s nekog događaja, kao da ti tu nisi svojim, kako bi rekla, sudjela, kao da si ti to sve promatrala, što i jesi kako baka pada. I onda si, ono ispričaš, onda sam potrčala, pomogla, baka se iza toga digla, pitali smo kako je. Znači, bez ikakvih emocija, bez ikakvih pretpostavki, bez ikakvih preuzimanja odgovornosti. Ne trebaš ti ništa tu ići na ruku toj pokćerci ili nekome drugome ili toj, ne znam preko čega je pala toj kafiću ili nešto. Lijepo smireno, ispričaš činjenice, rečeš kako si vidjela, što si vidjela i to je tvoja odgovornost, to je tvoje što trebaš napraviti. Sve dalje imaju odgovorne institucije koje se time bave. Kako će to ispasti, to je od tih ljudi. Ne trebaš čak više nikad vidjeti te osobe. Ono, može se dogoditi, ne znam, da onda tebe možda brine da će to ova pokćerka iza možda gnjaviti, da ne znam, promijeniš iskaz ili nešto. Ti znaš svoju istinu. Ti znaš činjenice. Ako se kreneš uplitati u neke stvari koje nisu činjenice, onda te se lako može hvatati za neke stvari. Kad rečeš istinu, kad rečeš činjenice, tako i tako i tako je bilo, ne možete niko za ništa hvatati. To je čista istina. Ali ono gdje nama bude teško se zaustaviti kod samo činjenica. Volimo malo dodati nekog osobnog tača. Kod iskaza ne moraš uopće dodavati nikakav neki osobni pogled, osobnu kako si se osjećala, kako ti vidiš na tu situaciju. Ne trebaš. Kod iskaza daješ samo činjenice. Tako je i tako je. Druga stvar što je meni pomoglo, nije kod ovakvih situacija, ali kod sličnih situacija kad ne znam odlučiti da li jedno ili drugo, ja bi stala u meditaciju tišini, zamislila jedan razvoj događaja, pa zamislila drugi razvoj događaja i kako bi se iza osjećala. Odmah iza toga događaja i nakon godinu dana. I ono što mi donosi veći mir, to bi odabrala. Bez obzira što bi to možda bio teži put. Jer recimo ovdje, ako promislim, ok, sad se ja neću na ovo javiti, da li ću biti u miru s time?
Hoće li me peći savjest sada, hoće li me peći savjest za godinu dana, hoće li me ono bockati, ne morate bockati, jesam li trebala, nisi trebala, ali ako si ti u miru, neću poći dati iskaz, onda trebaš biti u miru s time. Ili druga opcija, poću da ću iskaz, znači da sam napravila najbolje što sam mogla, rekla sam činjenice i u miru sam s time. Znači, koja ti od te dvije opcije donosi mir, bez obzira što ova druga zahtjeva da uložiš puno slobodne energije, da pobjediš svoje osobne strahove, da razbiješ definiciju vjerenja vezano za policiju, kako su ljudi zlonamjerni, kako ljudi žele izvući neke novce. Znači, tu je milijun definicija vjerenja koje mogu izaći sprutat vanka. I to je dosta onako nelagodna situacija. Ne ideš često davati iskaz za neke stvari. A, i dosta je izlazak iz zone ugode, pogotovo ići tako u neke institucije, pa se tam nekako službeno, pa te se pita. Ne možete, prirodno je da ti se pojave neki otpori. A, promisli, vizualiziraj jednu situaciju, vizualiziraj drugu situaciju i osjeti što ti donosi veći mir. To je meni često pomagalo i tu bi točno znala što ću odabrati jer bi točno osjetila ovaj rasplet događaja mi donosi veći mir, koliko god je teže to napravi, idem time. To je ta mašta, moć vizualizacije koja je dana čovjeku, da možemo osjetiti kako ćemo se osjećati nakon nečega što napravimo. Možemo osjetiti kako ćemo se osjećati u budućnosti. Eto, nadam se da sam nekako služila, dala neku širu sliku. Bilo bi mi drago kad bi podijelila sa sobom što se tu dogodilo. U svemu tome okreni priču na to da ti uvijek dobivaš. Ako staviš fokus na sebe, na svoje osobne procese, ono što ti transformiraš u sebi, koji su tvoji darovi, uvijek ti dobivaš. Ako staviš fokus na druge, vrlo često zapnem ulozi žrtve i nemoći, jer drugi odlučuju za nas, drugi će mi na nešto napraviti, žele me prevariti, ali ako staviš fokus na sebe, ti si uvijek u dobitku. I držiš stalno fokus što sam sad iz ovoga naučila, što sam iz ovoga dobila, koji je ovdje moj dar, kako mogu ovo nelagodno iskustvo vidjeti iz neke pozitivne perspektive. Znači, kad stalno ti dobiješ neke učenja iz tog događaja, ti si zapravo u dobitku u svakoj situaciji. Ok, hvala ti i radujem se čuti što se tu sve izdogađalo. Idemo dalje. Kako sam rođena ranije, odmah po rođenju sam odvojena od mame u inkubator. U ranom djetinjstvu, baš kao mala djevojčica, 2 puta sam na duži period ostajala sama u bolnici. Nije bila nikakva ozbiljna bolest, nego posmatranje. Ono što je ostalo, što mi dalje prati i sada kada sam odrasla žena, je osjećaj da sam sama, da čekam mamu i tatu, a njih nema. Voljela bi čuti tvoje viđenje. Hvala. Ok, za ovo ću početi malo iz široka kako bi došli na sami ovaj događaj. Ona šira priča je, koju su vrlo vjerojatno čula, da smo svi jedno, zato se Viber grupa zove Sve jedno je. Jedino što postoji je to jedno, ta jednota, kako god ćemo to nazvati, i samim svojim postojanjem čovjek se osjeća odvojenim od toga. Kad smo došli u ovaj ljudski oblik, mi zbog naše gustoće postojanja osjećamo da smo odvojeni od druge osobe, da smo odvojeni od kreacije i zato smo došli na ovu planetu jer je ova planeta učilište da smo svi jedno, učilište ljubavi. Ta odvojenost je iluzija, no međutim nama je to teško vidjeti zato što fizičkim očima vidimo ja sam ovo i ovo je moje tijelo, tu su njegove granice, ti si to, to je tvoje tijelo, ovo je predmet, jedan, drugi, treći. Ne možemo vidjeti energetski da je to sve jedno,
sve je energija. Moje tijelo je jako, jako puno čestica energije skušćenih i zbog toga sam ovako kruta i puno se tu čestica stisnulo i zato imam ovu gustoću postojanja. Kako se udaljavaš od moga tijela, od moje jezgre, to je ta gustoća sve rijeđa i rijeđa i onda recimo dođeš malo tamo i tamo je gustoća zraka koja je izuzetno, tu su čestice jako rijetke. I zbog toga, zbog te gustoće, mi osjećamo da smo odvojeni i od drugih ljudi i općenito od kreacije. Mi zapravo jesmo ovaj zrak, glupo reći zrak, nego ovaj prostor, ovo vrijeme. Ja kažemo sve jedno je, ti si sve. I ovaj si predmet, i ova si osoba, i ovo si bivanje. Samo postojiš, samo bivaš. A, taj osjećaj manje vrijednosti dolazi iz ove rane svakog čovjeka. Nije to rana, nego samim svojim postojanjem u obliku čovjeka ti se osjećaš razdvojeno. Ne možeš se ne osjećati razdvojeno. To je svakom čovjeku. I taj osjećaj manje vrijednosti dolazi upravo iz toga. Zašto? Zato jer kad se osjećamo razdvojeno od nečega, znači da postoje dvoje, postoji nešto i suprotnost nečemu. I u tome uvijek sasvim prirodno nekako to prosuđuje, uspoređiva jedno s drugim. I od toga ne treba bježati, to je dio našeg operativno, modus operandi našeg uma, da nešto prosuđuje, samo to trebamo osvijestiti. Će uvijek nešto prosuđivati ako postoje dvije stvari. I to je to. Ako postoji odvojenost, ako mi nismo svjesni da smo jedno, ako nemamo to iskustvo i to ne živimo, onda će se uvijek javljati ja i neko drugi. Automatski se javlja osjećaj manje vrijednosti jer su ili osjećaj više vrijednosti naspram nekog drugog, ali to je zapravo osjećaj manje vrijednosti, jer postoji razdvajanje, nešto je odvojeno od mene. To isceljenje te nedovoljnosti se događa tek kada spoznamo da smo sve. Što znači da smo sve? Kad ti prihvatiš sve svoje emocije, ti si i sram, i krivnja, i strah, i radost, i zahvalnost, znači sve si emocije, ali ne samo to. Kad osvijestiš da si sve emocije, da možeš biti i ljutnja, shvatiš da ako si sve, da ti možeš biti i ubojica, da možeš biti neki zločinac. Ti u ovom životu biraš da to nećeš, ali možeš to biti. Možeš biti onaj ko vodi ratove, koji pokreće ratove. Ako ti imaš averziju prema tome, ako imaš ono ja nikad ne bi bio ubojica, znači da postoji ja koja nikad ne bi bila neko drugi. Što znači da automatski, ako imaš averziju prema nekome ko sad ratuje, znači da automatski nisi svjesna da je sve jedno, da ti isto možeš biti taj ubojica i da zapravo ti jesi taj ubojica, samo sada nisi u tom fizičkom postojanju i sada ne vršiš ulogu tog tijela, tog oblika. Dobili smo ovo iskustvo kako bismo transformirali se, rasli, podizali razinu svijesti i kako bismo spoznali svoju veličinu, kako bismo prihvatili svaki dio sebe i naposljetku kako bismo prihvatili da se sve događa sada i ovdje, što je jako teško za pojmiti. Baš to možeš osjetiti u nekim dubokim procesima, da u istom trenutku se svi paralelni životi događaju, što znači da u istom trenutku si ti i taj ubojica. To znači ti si sve. I jednota nema straha, jer nema ničega, jedno si.
Ne možeš se osjećati sam kad si zapravo, ili ćeš reći sam sam i to je to, ali ne možeš biti sam kad mora biti nešto nasprem čega si sam. Isto tako, ne postoji strah, jer mora biti nešto nasprem čega bi se bojao. Strah postoji jedino kad se nešto razdvaja, kad postoje dvije neke jedinke, jer ti moraš imati strah od nečega. Ako nema razdvajanja, nema straha. Što znači da smo mi došli na ovu planetu Zemlju učiti ljubavi, učiti toj jednoti, kako god ćemo to nazvati, podsjeti se, prisjeti se tko mi jesmo. Ponovno se vratiti u onu svijest koju smo imali prije ovog 3D postojanja i gdje ćemo ići dalje kada umremo. Ponovo ćemo biti dio te jedne svijesti. Iz perspektive svijesti jedna je svijest, ali svatko od nas u toj jednoj svijesti je dobio jedan svoj fizički oblik i dobio je neku svoju misiju. Da bi ostvarili tu svoju misiju, dobivam u životu točno određene situacije, izazove, rane, traume, kako bismo ispunili tu misiju. I sve te rane, traume, emocije čine tebe upravo takvim kakav jesi, i čine tvoju autentičnost. Jer kad mi rečemo autentičnost, često ljudi idu samo na one lijepe stvari. Moja je autentičnost, ja ne znam, lijepo pjevam, plešem, slikam, i to je moja autentičnost, ali to nije istina, kao što smo već rekli. Sve tvoje rane, traume, sramovi, strahovi, to čini tebe autentičnim. Cijelokupna te slika čini autentičnim. Ne samo ono lijepo. Ti si, svi smo mi u svom fizičkom tijelu jednako vrijedni, zato što smo dio te jedne velike svijesti. Kao da je ta jedna velika svijest malo gurnuta u moje fizičko tijelo i ja imam sve te svoja iskustva životna i to mene čini autentičnim i ja sam zbog svega toga došla na neku svoju misiju da ovdje proživim u ovom kratkom relativnom životu i da bi osvijestila da sam ja jedno, da sam ja ta široka svijest, i da bi ispunila misiju, transformirala se, evoluirala u tu svoju svijest, kako ćemo to opet nazvati, kad smo svi opet svijest. Teško je o tome govoriti, jer to treba imati iskustvo. To iskustvo se riječima ne može objasniti. Kad ti to osjetiš i ne možeš to interpretirati. Riječi nas ograničavaju. Isto tako mi jesmo ograničeni svojim fizičkim postojanjem. Ne možeš sve, imaš fizičko postojanje, ako baciš se s balkona visokog, umrijećeš i po tome si ograničen, ali po svojoj svijesti si vječan i neograničen. Fizičko tijelo je prolazno, naša svijest je vječna. I to je ono što smo mi jedno i to je vječno i to uvijek živi, ne može umrijeti. I mi smo unutar te velike svijesti, svako od nas autentičan, ima svoju neku boju, svoju neku ljepotu, ali svi jednako vrijedimo i i zbog toga nema razdvajanja. Svi jednako vrijedimo i samo smo svi različiti. I to je to, različitosti nas povezuju. Tvoja rana je odvajanje od majke i oca, i ta neka u ranom djetinjstvu, pogotovo od majke, i ta neka čežnja, odnosno to osjećaj čekanja majke i oca. Prvo i osnovno imaš tu sreću da si toga i svjesna, da ti je neko to ispričao i da ti si upoznata sa time. Ono što zašto je cijeli bio ovaj uvod? Zato što tvoja majka i tvoj otac u fizičkom postojanju su jako kratko, tvoji majka i otac. Samo su sad ovdje ovih 100 godina koliko će živjeti, jako kratko tvoji fizički majka i otac.
I zapravo tu sigurnost, taj osjećaj nisam sam, nije uopće potrebno tražiti od njih, već od onega iznad, odnosno od te svijesti, tega osjećaja nisam sam, koju možeš najbolje osjetiti, dobiti svakodnevnim povezivanjem s majkom zemljom i ocem nebom, jer to su naši vječni majke i očevi. A, ti znaš da si imala tu rano razdvajanje od majke i često ne mora znači da je kod tebe taj slučaj. E, Nekada to može biti osjetli mač imat to znanje. Jer kad pogledaš iz 3D perspektive, ti si bila dijete, apsolutno nemoćno. To se tamo tako dogodilo, neki su tamo doktori bili, razvojili su to od majke. Iz te 3D perspektive, iz ove sada perspektive koje ti gledaš, ti to vidiš kao traumu i često se mi znamo uhvatiti imam tu traumu i onda se još više zaglavimo u toj traumi. Iz perspektive duše, što zapravo smo i došli na ovu planetu, ti si apsolutno moćan i ti si to sve htio i kreirao. Iz perspektive duše ti si upravo dobio tu da si se ranije rodila, da si odmah bila odvojena od majke. Znači tvoja majka je tebi u neku ruku pomogla da bi ti dobila te određene rane koje sada imaš. I pazi ti, tu su se našli točno određeni doktor, točno određena medicinska sestra, točno određeni tvoj otac koji je točno određeno reagirao. To ti je kao da su sve duše dočekale, rekle, evo nove duše, vidi, njoj treba njezina emisija da ima tu i tu ranu. Hajde idemo joj pomoći toj emisiji. I onda te sve, ta medicinska sestra, ti doktori su radili te stvari koje su radili, uopće ti ne znaš kako su ponašali, možda su se oni ponašali izuzetno lijepo, možda ti nisi kao dijete u fizičkom postanu osjetila tu toliku razvojenost, nego ti čekaš nešto drugo, ali kasnije ćemo. I točno se sve tu poslagalo iz razine duše, te sve osobe i njihove duše su jedva čekale ti to sve napraviti kako bi ti bila autentična, imala točno tu ranu, kako bi sada bila ovdje i nešto od tega transformirala, napravila, dobila neke darove. A, mm, znači, iz te perspektive nemoćna sam, koju nam daje, što stvarno kao dijete si bila u tom trenutku nemoćna, ali to je perspektiva ovog fizičkog postojanja. Prijeđi na perspektivu duše, svemoćno sam biće. Znači, kao iz perspektive duše, mi smo neograničena bića, svemoćna. Isto kao što sam malo prije pričala, točno određene duše dobiju poziv da budu u ovoj grupi, na ovom procesu, da se povežu u ovu našu zajednicu. Tako tamo, za tebe, kad si se rodila, točno su se kreirale određene duše, određene situacije, kako bi te iznijele da imaš tu ranu i kako bi sada bila ovdje. Ti si ta koja je htjela to iskustvo i svi su oko tebe pobrili da imaš to iskustvo. Gledaj to kao jedan, duše su se toliko potrudile da imaš tu svoju ranu. Jer ta rana tebe čini autentično. Ta rana si ti. Svatko od nas ima neku svoju ranu. I ne postoji osoba koja nema neku svoju ranu. Ja recimo sam dijete rata. Ja sam proživjela dosta tu izbjeglica, isto kao ti, odvajanje od majke vrlo rano jer je majka trebala biti tamo za svih. To je ono, bilo je ratno. I kad ti gledaš, ja mogu reći, ja sam da, nemoćna sam, ne mogu ništa s time, ali ne, shvatiš da ja nisam slučajno rođena u to doba. Isto tako ova sad, ono, djeca koja su u teškim situacijama, ni ona nisu slučajno rođena u to doba. Ja sam bila dijete koja je bila u teškoj situaciji i nisam slučajno rođena u to doba.
da bi sada nešto izašla iz te uloge nemoći, da bi osvijestila svoju moć i da bi ovo vama pričala i nekako vas motivirala da osvijestite svoju moć. Često nam to kad smo u nemoćnoj situaciji drži nas u ulozi žrtve. Jer ja sad ne mogu ništa. Stalno čekam kad će doći majka i otac. Ali to nije istina. I da ti dođu majka i otac, da su stalno tu za tebe i dalje ćeš imati taj osjećaj da si sam. I to ima svako biće dok ne shvati da taj osjećaj nisam sam ne dolazi od fizičkog majka i oca, nego od onega vječnog, od majke zemlje i od oca neba. Kad se ti, zato mi svaki dan u meditaciji se povezujemo s majkom zemljom i ocem nebom, da bi se odmah povezao s onim vječnim. I kad ti treniraš taj odnos vječnim, makneš fokus sa odnosa fizičkog. Znači nije ti izvor osjećaja sam sam i čekam majku i oca, nije u ovom fizičkom, nego u onom vječnom. Nije u ovom prolaznom, u ovom majci i ocu, u 3D svijetu, nego u tvom odnosu s majkom, zemljom i ocem nebom. Sa tim, ajmo reći, spiritima, sa tim razinama svijesti, jer kad u jednom trenutku shvatiš da si ti oni i da su oni ti, zato što smo svi jedno, ali je bitno prijeći iz tega fizički majka, otac, u dobar odnos sa vječnim majkom i ocem, majkom zemljom i ocem nebom. I to je taj odnos koji ti trebaš graditi, ne samo ti, svi mi. Često toj meditaciji u tišini ja spominjem kad uđem u zagrlja majke zemlje, rečem nisi sama, nisi sam. Upravo zato što je to korijen naše ovog postojanja, izvor svih naših rana, svega, izvor odvojenosti, taj osjećaj sam. Ne pripadam. To vam je sad u zadnje vrijeme ono često. Ja kao ne pripadam u ovoj planeti. Svi se mi u dubini nas osjećamo da ne pripadamo i super da ste to izvukli vanka na površinu. Ono što trebaš osvijestiti je da pripadaš majci zemlji, ocu nebu i toj jednoti kao fizičko ne pripadaš ovom 3D-u i možeš se osjećati da ne pripadaš jer fizičko nas razdjeljuje, imaš osjećaj odvojenosti. Kad se izdigneš iznad toga iz perspektive duše, sve je jedno i ti pripadaš toj jednoti, ti jest ta jednota i u tome crpiš taj osjećaj sigurnosti, podrške, od tole izvlačiš sve svoje informacije, iz toga živiš i na takav način živiš svoju misiju i doprinosiš svijetu. Mislim da sam ti tu sve rekla, stavila sam ovdje neke natuknice, pa da ono što sam naravno stavila da budeš zahvalna na svemu što si proživjela, cijela ta prošlost, ovo se odnosi na ono pitanje prvog što osoba rekla, vrtim u krug slike iz prošlosti, ali cijela ta prošlost tebe čini upravo tom osobom i budi zahvala na svemu što si prošao. Cijeli svijet se posložio da ti upravo to sve prođeš. Zamisli koja je to nevjerojatnost, koja je to slučajnost, kako je to nemoguće. Cijeli svijet se posložio da ti sada budeš ovdje i ovo slušaš. Sve su oko tebe posložili. Isto tako, cijeli svijet se potrudio i posložio da ti dobiješ točno sva iskustva koja si dobio. Nisi sam, nisi sama, dio si jednote, dio si svega i samo opet treba naučiti da se ne oslanja na taj osjećaj sigurnosti i taj osjećaj sama sam na nešto što je u 3D-u fizičko, na nešto što je vanjsko, van tebe, mama i tata, nego na ono što je vječno, na majku zemlju, oca neba, onda ćeš jednom trenutku shvatiti da si to ti, da se oslanjaš na sebe, na kraju to ispadne. Samo nježno u cijelom tom procesu na dobrom si putu potrebno je da naučiš da malo drugačije razmišlja.
I hvala ti na ovom dijeljenju i uživaj, to je tvoja ljepota, to je tvoja specifičnost. Vidi kako iz toga možeš služiti drugima. Recimo, ti si prošla to iskustvo i kad ti uspiješ dobiti drugačiju perspektivu tog iskustva, ti onda možeš dijeliti to, jer jako puno ljudi je ovako kao ti rano odvojeno, ranije se rodilo i sve i nose slične rane, ne nose iste, ali slične rane i kad ti naučiš proći preko tih rana, transformiraš ih, onda ti sa svojim iskustvom možeš drugome služiti, možeš drugome prenijeti svoje iskustvo i pomoći da ta osoba napravi to isto, da se izdigne iznad tog fizičkog postojanja i spozna da si sve i da nikad nisi sam. Hvala ti i idemo sada na sljedeće pitanje. Draga Ivona, imam jedno pitanje u vezi aure i energetskog polja. Ne znam zašto imam uvijek osjećaj da kad sam u nekoj zajednici, u nekom kontaktu koji je nepoznat za mene, da osjećam ljude i njihove izazove, kao da preuzimam njihove obrace na sebe. Toliko mi se javlja otpor prema novim ljudima i fizičkom druženju. Kao da previše osjećam druge i izgubim kontakt sa sobom. Uvijek se osjećam u disbalansu. Kad idem Uvijek se osjećam u disbalansu kad idem kod novih ljudi u kontakt ili kad se upoznam s novim ljudima. To pitanje imam oduvijek u sebi od malena i sada sam to opet osvijestila kod meditacija tišine srca. Recimo, kad čitam komentare ispod videa na YouTube-u, osjećam ljude. Kao da preuzimam njihovu auru, malo ono, ima dosta teksta pa malo preskačem. A naravno ljudi se lijepe kao magnet za mene i vole mi sve pričati, žele da slušam njihove probleme. Govorili su mi da sam previše osjetljiva. Ne znam kako da se nakon kontakta s drugima opet vratim u svoj centar, da pustim ljude da imaju svoj život, svoje izbore. Meditacija srca mi jako pomaže u tome. Zahvalna sam, prezahvalna. Naravno, volim prirodu i cvijeće, šume i drveće, ali radim sa ljudima, a zapravo volim bivati i raditi sa cvijećem. No, međutim, moj je posao rad s ljudima. Također ne želim da su mi ljudi previše blizu, bilo gdje, u marketu, u autu, restoranu, da su mi previše blizu, jer čim oni pričaju sa mnom i čim su mi u blizini, ja ih u potpunosti osjećam. I kao da ne pripadam ovom svijetu svih mogućnosti. Evo ga, tamo se nadovezuje na ovo prethodno. Ovo što si sve napisala kao da slušam sebe. A, Meni je prije davno bilo normalno da ja u potpunosti osjećam druge osobe. Ja sam mislila da to tako svi. Dok onda nisam počela krenuti na svoj ovaj put, cijeli ovaj svoj put srca. I onda sam u razgovoru s drugim ljudima shvatila da drugi ljudi tako ne osjećaju. I onda sam shvatila da je do mene, da recimo isto tako meni je bilo teško gledati filmove. Filmovi su napravljeni da izazovu u tebi snažne emocije kako bi ti to osjetio i kako bi se saživio sa tim filmovima, tom pričom. No međutim, ja filmove nisam mogla gledati. Meni je to bilo previše intenzivno. Tamo se događa nešto nestvarno, a ja bi osjećala jako u sebi kao da ja to proživljavam. I tu sam ja shvatila u jednom trenutku da se nešto čudno događa, jer nije da svi doživljavaju svijet kao ja. I tu sam naravno naletila na pojam hipersenzibilna osoba. Kako si ti rekla, ljudi su mi rekli da sam preosjetljiva. Odmah da ti rečem, to je tvoja super moć.
ovako kad rečemo hipersenzibilna osoba, empatična osoba, ne treba se stavlja u taj kalup i ne treba to uzimati sebi kao opravdanje. Ako sam hipersenzibilna osoba, ne trebam sad se ja nečemu ograničavati i reći ja sam hipersenzibilna osoba, ja to neću raditi zato što sam ja to takva i takva. I zbog toga se ne treba stavljati u taj neki kalup. Ja sam hipersenzibilna osoba i imam opravdanja za neke stvari. Ali ovako je dobro koristiti te riječi kako bi mogli razumjeti što znači. Ono što sam ja shvatila da smo mi djeca nove generacije koja su rođena u dobu kada nije to bilo prepoznato, odnosno nije se možda znalo za tu hipersenzibilnost. To ti isto ko što se sada rađaju djeca ove nove generacije u potpunosti su drugačija, tako smo se i mi rodili u naše doba u potpunosti drugačiji nego društvo. I hipersenzibilne osobe su iscijelitelji i oni su tu došli točno u određenom trenutku kako bi prošli kroz svoje isceljenje, a time onda radili neka kolektivna isceljenja, odnosno porodili novo doba. Ta tvoja hipersenzibilnost je zapravo tvoja super moć. No, da bi to postala tvoja super moć, potreban je duboki dug rad. Zašto? Zato što XY godina si ti naučila rad na jedan način i sad si shvatila da te to ne služi i želiš to promijeniti. Dosta ljudi ima obrnute procese, dosta ljudi ne može osjetiti i ima problem uopće osjetiti emocije. Kod tebe to nije problem. Ti jako dobro osjećaš emocije i to je tvoja autentičnost, opet ću reći, to je tvoja istina i to je tvoja supermoć. Samo je trebaš naučiti koristiti na ispravan način. Dosta si je koristila, ajmo reći, na neispravan način, na način koji te nije služio, ali naučiti koristi hipersenzibilnost, naučiti suosjećati. Ja sam prije mislila da sam ja suosjećala sa tim ljudima kad bi preuzela sve te emocije drugih ljudi, no međutim to nije suosjećanje. Što je suosjećanje? Suosjećanje je dobro poznavati svoju jezgru, svoje polje i onda kad ti dođe druga osoba u tvoju blizinu, ti pustiš da osjetiš tu osobu i osjetiš, aha, vidi kako se ta osoba osjeća i vratiš to osobi jer ti znaš, poznaješ svoju jezgru i vrlo lagano to vratiš toj osobi jer to nije dio tvoje jezgre i onda nastaviš s tom osobom priča, komunicirati. Jedino na takav način možeš služiti toj drugoj osobi, odnosno biti iscijelitelj. Zašto? I to je super vrlina jer možeš osjetiti kako se druga osoba osjeća i zato vrlo lagano možeš toj osobi dati što joj je potrebno. Znači, ljudi koji nisu hipersenzibilni, oni imaju problem uopće osjetiti i zbog toga uzmi to kao jednu tvoju prednost. Što se događa kada ti dovoljno ne poznaš svoju jezgru i dovoljno nisi pročistio svoju jezgru, što se onda događa? Dođe druga osoba i druga osoba dođe u tvoju blizinu i ti samo preuzmeš vibraciju te druge osobe. I ti odjednom si umnožio tu vibraciju. Recimo, ta je osoba u sebi nosila vibraciju, danas sam se uhvatila srama, došla je do tebe vibracija srama i ti si pustila da taj sram se proširi kroz tebe. Naravno, tu najčešće bude miks emocija, ali evo sad smo se uhvatili srama. I što se tu dogodilo? Ti si umnožila taj sram. Ti nikome nisi služila umnažanjem toga srama. I kako smo i malo prije rekli, sada su dvije osobe u vibraciji srama, a taj neki izazov je nastao na vibraciji srama i ne možeš riješiti izazov sa iste vibracije. I zapravo si napravila još veći težu situaciju, sad se oboje morate izdići iznad vibracije srama da bi mogli vidjeti širu sliku i na neki način riješiti taj izazov. Kada ti poznaješ svoju jezgru,
I kada osjetiš, aha, došla je druga osoba, vidi kako osjeća sram i onda joj vratiš taj sram, to nije tvoje, ti onda zadržavaš svoju vibraciju, svoje jezgre i onda ti primaš informacije za tu osobu, recimo dobiješ neku glupu možda informaciju, ajde tamo skači na livadu. I to će upravo toj osobi treba da se oslobodi toga srama. Tako iscjeljuješ, kad zadržavaš svoju jezgru u čistoći, u prozirnosti, jedino iz te jezgre ti možeš služiti drugome. Kada mi pustimo da nas preplavi tuđa emocija, mi ili tuđi izazovi, klupko emocija, što god, mi zapravo krećemo pomagati toj osobi i želimo pomoć toj osobi, ne služiti, nego želimo pomoć toj osobi. Zašto? Zato što mi ne želimo to osjećati. U dubini nas mi ne želimo to osjećati i u neku ruku smo sebični da je, ajde idem tebi pomoć kako ja ne bi ovo osjećao. No, međutim, kada ti osvijestiš što je od te osobe, ja to ne trebam primiti na sebe, zadržiš svoju prozirnost, svoju svjetlost, a ti onda iz te vibracije koja nije taj sram, koja je neutralna, možeš vidjeti širu sliku i donijeti neko rješenje. I to je upravo ono kako bi bilo koliko se bavi bilo kakvim radom isceljenja, sve je isceljenje iz ove pozicije da ti samo zagrliš tu osobu, iz te ove pozicije neutralnosti, ljubavi, svjetlosti, da samo zagrliš tu osobu, ti si tu osobu iscijelio. Preuzimanjem drugih emocija drugih osoba ništa nisi napravio. Samo si još otežao situaciju. A na kraju razlika što znači pomoći i služiti, kad ti preuzmeš, ti želiš pomoć drugoj osobi da što prije prođe kroz to, da ti to ne bi osjećao, ali kad ti ne dopustiš uopće, osjetiš tu vibraciju i ne dopustiš da te dira, ti krećeš služiti toj osobi. Krećeš joj davati informacije, jer nije da se ti želiš osloboditi i riješiti te vibracije, jer je ti nemaš u sebi. Ti vidiš da ta osoba s razlogom, zbog svojih iskustava koji živi, ima tu vibraciju i možeš ima onu perspektivu duše, što smo malo prije pričali, i možeš osjetiti što je njezinoj duši potrebno, jer si ti zadržala sebe u perspektivi duše. I to je i na takav način služiš drugoj osobi, a na onaj prethodni način ti ideš pomoć drugoj osobi. Pomažeš drugoj osobi zato što zapravo želiš pomoć sebi, ne želiš ti osjećati to. E sad, to osobe koje su hipersenzibilne u sebe nakupljaju puno toga. I zato sam ja rekla da je jedan dug proces i kod mene je trajalo dugo, 10 godina i više, da ja prođem, najbolji riječ zato je da upoznam svoju energetsku jezgru. Mogu ti reći kako sam ja prolazila kroz taj proces i što je meni jako služilo, pa će možda nešto rezonirati s tobom. Imala sam izuzetno puno procesa čišćenja. Zašto? Upravo zbog toga što sam na takav način kad sam preuzimala tuđe vibracije, zadržavala sam ih u sebi, nisam ih znala izbaciti iz sebe. I pogotovo na početku sam imala izuzetno puno procesa čišćenja, što detoksa, ajmo reći fizičkih tih nekih procesa. Bila sam dosta na postu, post na vodi, jer to me je život nekako pitao. Nisam sad iz ove perspektive vidim da je sve imalo smisla, sve se nekako događalo s nekim razlogom. Krenula sam u fizičku aktivnost jer sam vidjela da kroz nju, kroz tu fizičku aktivnost ja izbacujem vanka taj višak iz mene.
Krenula sam tada raditi reiki tretmane, onda sam ih radila samo na sebi, jako puno tretmana. Na kraju me to dovelo da sam krenula raditi i drugima, upisala školu kod Dine, završila školu šamanskih tretmana i sad me dovelo do toga da radim drugim ljudima tretmane. To su sve nekako koraci koja nisam znala da će se dogoditi, ali dogodili su se po putem kao nagrade za sve što sam radila. A, taj proces naučiti pustiti s tijela što nije moje. I ima razne prakse. Nekad, recimo, šva meditacija dinamička, kad se ti izbaciš kroz neke lupanje, znači svaki put trebaš naći neki svoj način u određenoj fazi života kako ćeš izbacivati iz sebe sav višak koji si napunio zadnjih XY godina. A time ćeš upoznavati svoju jezgru, što je moje, a što nije moje. Također, ono što kod mene, s obzirom da sam bila toliko zatrpana, ja nisam znala razlikovati emocije. Nisam znala uopće kako vibrira sram, krivnja, strah, radost, zahvalnost. I dosta sam radila na razlikovanju emocija, što je ujedno i moja bila vrlina, jer je to bila moja strast. Ako sam ja hipersenzibilna osoba, znači da mogu osjetiti suptilne vibracije i mogu osjetiti razliku između svih tih vibracija i meni je to bila igra. Osjeti svaku, zavibrira u sebi svaku vibraciju i vidjeti koje su razlike. Zbog te moje super osjećajnosti sam shvatila koliko je to prednost, koliko se ljudi na istoj praksi jako mučilo osjetiti emocije. A ja sam uživala, išla sam baš idem vidjeti neke frustracije, ogorčenost, te male razlike između emocija. I kako sam više upoznavala emocije, onda mi je bilo lakše osjetiti, aha, dolazi mi druga osoba, dođe mi s nekom vibracijom, ja bi osjetila vibraciju i znala, a, ovo je ogorčenost. Ok, sad znam s čime imam posla s ogorčenošću. Znači, upoznati sebe na način da upoznam sve emocije koje nosim u sebi. Ima onaj kotač emocija i ima praksa od Sanje Ines gdje pojačavaš tu emociju, želiš u potpunosti osjetiti i onda reći stop i osjeti prozirnost. Ono čemu na kraju težimo biti prozirni. Mogu staviti link u opisu ovega YouTube videa, tako da imaš, mislim da javno imaju Sanja i Ines tu praksu s emocijama. Naravno, u svemu tome, treća stvar koja je meni bila neizostavna je meditacija u tišini, jer sam na takav način najbolje upoznavala svoju jezgru. Tu sam najviše osjećala što je moje, što nije moje i dolazile su mi misli, dizale su mi se razne emocije i u meditaciji sam naučila to puštati, dobila sam tu fluidnost. Prije sam ja to držala u sebi. Kroz meditaciju sam naučila da sve emocije, svaka emocija je samo jedna vibracija i svaku emociju trebam samo pustiti da teče. Svaku misla samo trebam pustiti da teče. I tako sam puštala sve što teče, ali ono što je stalno, onaj moj osjećaj bivanja je ostao stalan. I to je ta prozirnost, ta moja jezgra u kojem sam ja svjetlosna i neutralna, kako god ćemo to nazvati, i nemam neki naboj i onda kad dođe druga osoba vrlo lagano mogu osjetiti kako se druga osoba osjeća i shvatiti to nije moje jer znam da ja ne pomažem ako prihvatim tu emociju i proširimo je zajedno. Ne mogu joj služiti, ne mogu joj dati nikakav odgovor, ne mogu biti u službi nje i ne mogu imati tu perspektivu duše. Tu si sama ti primijetila kako si rekla da ove meditacije srca ti puno pomažu. Upravo zato što ti upoznavaš svoju jezgru. Jer ako ti ne poznaš svoju jezgru, kako ćeš ti pomoći drugome jer nećeš osjetiti što je tuđe, što je tvoje. Ti kroz meditaciju poznavaš svoju jezgru. I što je još tu meni pomoglo? Ova stvar što si ti rekla, jako puno voliš boraviti u prirodi, to je prirodno, zato što ti automatski preuzimaš vibraciju nečega vanjskog i kad si u vibraciji ljudi koji su na niskoj vibraciji, automatski što preuzeti. No, međutim, zašto voliš biti u prirodi? Jer automatski, kako primaš ove niske vibracije, tako automatski ti na sebe prihvaćaš i ugodne vibracije. A drveće, sva priroda su visoke vibracije
vibracije i podsjećaju nas da smo mi više od fizičkog, podsjećaju nas na tu perspektivu jednote. Zbog toga voliš boravi u prirodi, druži se s biljkama. I zbog toga vrlo vjerojatno to je jedna tvoja prednost. Možeš čuti duše, možeš razgovarati sa svim galaktičkim prijateljima, jer možeš osjetiti, možeš pričati s anđelima, znači možeš osjetiti te suptilne energije, nevidljivu tu gustoću postojanja i vrlo lagano imati komunikaciju s njima. Zašto ti to govorim? Jer voliš biljke. Mene ti je život usmjerio u rad s biljkama, baš zato što sam hipersenzibilna i mogu osjetiti njihovu vibraciju i to je moja prednost. I shvatila sam da ja na takav način služim i biljci i drugim ljudima, jer ako sam ja otvorila polje u sebi te biljke, mogu osjetiti tu biljku, mogu u sebi zavibrirati tu biljku, sve što ona nosi, znači da mogu stvoriti neku grupu gdje ću to zavibrirati i drugim ljudima to još malo više materializirati, donijeti. Tu neku, što sam prije mislila da je loša strana, previše osjetljivost, sam apsolutno transformirala kad sam shvatila da je to moja autentičnost, transformirala u služenje drugima. I zbog toga je sve ono što smo malo prepričali, sve te moje rane su bile tu da bi me dovele do ovega ovdje. Da na neki način služim drugima. Ako te zovu biljke, kreni s njima raditi, komunicirati, pričati, učiti od njih. Ako osjećaš tako, znači da vrlo lagano možeš primati informacije iz polja te biljke i to dijeliti s drugima. Naravno, prvo je potrebno sebe iscijeliti i zato ja prvo sve što prolazim radim na sebi i kad vidim što sam ja dobila od toga, kako se taj proces odrazio, onda krenem u rad s drugima. Isto tako sve ti tretmani, nekako svaki oblik iscijeljenja, prvo moraš proći na sebi i onda kreneš raditi s drugima. Sam sebi budeš pokusni kunić i vidiš koje su sve te tu mogućnosti, prilike, opasnosti s kojima se susrećeš da bi onda, i sve to prođeš da bi onda kasnije kad se druga osoba nađe u nekoj takvoj situaciji ti imao već iskustvo toga i mogu dati sigurnost. Ti nešto nisi prošao, ideš odmah raditi s drugima, ti nećeš drugoj osobi moći biti sigurnost kad se nađe u nekoj poziciji neočekivanoj, jer niti se nikad nisi našao u toj poziciji. Kad ti prođeš to, ti si našao način kako prevazići nešto, ti ćeš onda drugoj osobi znati pokazati način kako prevazići određeni izazov, jer si ti to prošao. I stoga je zato jako bitno provesti u sebi transformaciju svega što imamo, pročisti se od svega, da si ti upoznan sa svojom jezgrom, da ti jako ugodno tvoj jezgr, da uživaš u svojoj jezgri i onda to možeš prenositi na druge. Meni ti je, ovo kako sam rekla na početku, jako tu pomoglo strast, cijelo to školovanje, jer ima taj jedan konstantni, koncipirani način rada. Jednostavno to je meni služilo. Vjerujem ja da se i kroz druge načine može proći sve ovo, definitivno može i svak ima neki svoj put, pa evo ove godine nema upisa na strasti, ali vjerujem da će biti do godine, možda te pozove, uvijek si dobro došla, nas ćeš naći tamo, a dotad imaš sama ove sve neke grupne radionice, možeš sad se uključiti u meditaciju smijeha i krenu se smija svakoj emociji koja se pojavi, svakom događaju koji se dogodio. Krenu se staviti taj pozitivan predznak svemu. Prvo se svemu dobro nasmijati. Taj osmijeh nas diže iznad fizičkog i odvodi nas u perspektivu duše, da vidiš tu širu sliku. Da nije sve samo taj neki događaj s nekom osobom što si preuzeo, nego da vratiš toj osobi, vratiš se u svoje polje i onda možeš vidjeti tu, aha, pa to se događa s razlogom, pa vidiš kako taj osoba ima te i te traume da bi ispunila svoju misiju, donijela nešto svoje, nešto autentično na planeti Zemlji. Tako da hvala ti na svemu što živiš, hvala ti što si dijete novog doba i što si tu da porodiš ovo novo doba i zato mi smo, ja mislim, ova naša generacija, to je teško
odakle dok ide generacija, smo baš taj neki most. I, i most smo između starog i novog doba. I uživajmo u bivanju toga mosta i napravimo najbolje što možemo. Napravimo taj most po nekim svojim željama i pustimo ljude da stvorimo taj novi svijet gdje bi mogle buduće generacije koračati tim novim svijetom suradnje, ljubavi, zajedništva. Gradi ono što želi živjeti i onda ćeš to ostaviti u budućnosti. A to sve ide ka tome da spoznaš tko si, da si jedno, da smo svi jedno, da nema ti i ja sam bolji i lošiji. Ne, stalno se vraćaš na sve jedno je. I to je neki, to bi nam trebao biti neki princip življenja, života, da smo stalno sjetimo da smo svi jedno. Što napravim tebi, radim sebi. Što mislim o tebi, zapravo mislim o sebi. Što govorim tebi, govorim sebi. I zato svaki trenutak želim provesti svjesno, znajući da zapravo kad nekoga ubijaš, ubijaš sebe, ne ubijaš drugu osobu. Hvala vam od srca. Evo, 2 sata je prošlo. Zapravo smo i prošli sva pitanja, što mi je jako drago. Imala sam još jednu ideju s vama podijeliti, ali je to skroz izašlo iz plana, tako da to ću nekom drugom prilikom čitati jednu knjigu, pa sam htjela podijeliti tamo neke, rekla bi, savjete koji su podijeljeni, ali jednostavno danas nije vrijeme. Dovoljno smo se družili 2 sata, tako da ne bi duljila. Mogu vam zapravo reći kojoj je knjizi riječ, jer je meni ta knjiga jako draga. Zapravo je to knjiga koju sam dobila na poklon. Dobila sam u poklon od osobe koju nisam puno poznavala a, i dobila sam s posvetom i kaže čovjek postaje najbliži sebi kada postigne onu ozbiljnost koju ima dijete dok se igra i kada se smije. To sam ja dodao, a ti si jako blizu toga. Znači, ta osoba koja je na nekom svom duhovnom putu, nisu nam se putevi, nije na strast ili tako da stalno zajedno radimo, je u meni prepoznala to dijete koje se budilo, koje je ono što nas što želi naučiti. Mi ljudi stavljamo preveliku ozbiljnost na život, na misli, na odluke, a dijete ima tu lakoću i to nam donosi taj osmijeh, to buđenje, pustiti dijete da se probudi u nama. I taj dečko je tada osjetio da sam ja veoma blizu toga i ova knjiga mi je bila oduševljenje. Zove se dobila, na crnogorskom jeziku Robin Sharma, svetac, surfer i direktor. Tako da ja ne znam, vjerojatno je svetac, surfer i mislim i direktorica da je na hrvatskom prijevod. Meni jako, jako lijepa knjiga i baš sam inspirirana kako mi je ovaj dečko poklonio. Inspirirana sam bila na isti način pokloniti kad sam osjetila iza toga s posvetom sljedećim ljudima i onda sam dobila inspiraciju i s vama podijeliti neke dijelove, ali to će ostati za sljedeći put. Za sad imate naslov, pa ako vas ikad odvede, vrlo rado pročitajte, jako je lijepa knjiga. Hvala vam od srca. Uživajte u večeri, uživajte u ostatku dana. Sutra će biti snimka. Vidimo se ujutro u meditaciji i u četvrtak u ceremoniji mladog mjeseca gdje ćemo se zajedno smijati. Hvala vam srca, grlim vas, ljubim vas i pustite svima. Hvala vam.